Pa, za početak, evo, moram priznati da nisam baš sklon politizirati takve teme uoči blagdana svih svetih. Tako da evo i ovu temu smo sada završili. Posebice mi je žao što se imputiralo da je smetao gradskoj vlasti moral posvećena žrtvama Vukovara. Posebice imajući na umu da sam još u srpnju, kao što znate, na redovnoj konferenciji za medije najavio da ću ići u Vukovar svog protokola kao gradonačelnik Zagreba na dan sjećanja na žrtvu Vukovara i na dan sjećanja na žrtvu Domovinskog rata. Što se tiče samog groba gradonačelnika Milana Bandića, mnogi su kritizirali tu lokaciju, međutim što se tiče zakonske procedure, izgleda da je ona, pošto nije dovoljno precizno niti određena, da je ona ispoštovana. I sad je situacija kakva je. Mislim da je potrebno bolje definirati tu proceduru tako da se jasno može utvrditi kako se uopće utvrđuju nova grobna polja i da za to postoje onda jasne procedure i suglasnosti koje se trebaju ishoditi. Međutim, stvar je kakva je i kažem, ne bih htio dalje politizirati tu temu.